U današnjem videu pokazat ćemo vam recept koji vam može pomoći da se brzo i efikasno riješite hemoroida. Potrebna su vam samo 2 sastojka, a koja svi imate kod kuće. Zato ostanite sa nama do kraja videa. Hemoroidi su jedan od najneugodnijih zdravstvenih problema koji pogađaju velik broj ljudi širom svijeta. To je stanje koje se javlja kada krvne žile u rektalnom području postanu upaljene ili otečene. Simptomi hemoroida mogu uključivati bol, svrab, krvarenje tijekom pražnjenja crijeva te osjećaj nelagode ili pritiska. Prvi sastojak koji nam je potreban je jabučni ocat. U posudu ćemo ga staviti 1 žlicu. Jabučni otac se koristi već tisućama godina, ne samo za hemoroide, već i za dezinfekciju, mršavljenje, proširene vene, upale, visok krvni tlak i još mnogo toga. Drugi sastojak je obična voda. Sve što trebate jest dodati malu količinu vode u organski jabučni ocat. Zatim ćemo natopiti blaznicu u ovu smjesu. Blaznicu je potrebno držati na vanjskim hemoroidima oko pola sata. Na početku možda osjetite blago peckanje, no to će vam ubrzo proći. Također, možete koristiti i čisti jabučni ocat bez miješanja sa vodom. Ponovite ovaj postupak nekoliko puta dnevno i uspjeh neće izostati. Također preporučuje se uzeti žlicu jabučnog octa na tašće svakog jutra. Prijatelji, pogledajte i naš sljedeći koristan video koji se nalazi na vašem ekranu. Hvala vam puno. Pozdrav!